Znaš li da većina hrvatskih vozača koristi potpuno pogrešno ulje za svoj automobil? I ne radi se ovdje o brendu ili cijeni, problem je puno ozbiljniji. U ovom materijalu otkriti ću ti šokantnu istinu o tome zašto proizvođači automobila preporučuju u Hrvatskoj drukčija ulja nego u drugim europskim zemljama. Na kraju ću ti otkriti mehaničku tajnu koju dileri apsolutno ne žele da saznaš. Počinjemo. Sekcija prva. Što zapravo znače brojevi viskoznosti ulja? Prije nego prijeđemo na to koje je ulje pravo za tvoj auto, dopusti mi da objasnim što ti brojevi zapravo znače. Prvi broj ispred slova W odnosi se na to koliko dobro ulje podmazuje zimi. Broj nakon crtice određuje viskoznost ulja kada je motor zagrijan. Te vrijednosti se utvrđuju pomoću dva testa. Prvi se zove dinamička viskoznost i mjeri zimsku učinkovitost. Što je niži prvi broj na boci, to nižu temperaturu ulje može izdržati. Ulje 0W štiti motor na temperaturama čak do -35 stupnjeva Celzija. Ulje 5W nosi se pri -30 stupnjeva. Ulje 10W prestaje raditi već pri -25 stupnjeva. Sada drugi broj. Kinematička viskoznost mjeri viskoznost pri normalnoj radnoj temperaturi, odnosno pri 100 stupnjeva Celzija. Ulje 0W20 ima maksimalnu kinematičku viskoznost od 9,3 centistokesa, dok je 5W30 to 12,5 centistokesa. Viši centistokesi znače da ulje održava deblji zaštitni sloj pri visokim temperaturama. Treći broj koji moraš znati je viskoznost pri visokoj temperaturi i visokom smicanju, skraćeno HTHS. To mjeri kako se ulje ponaša kada dospije do najvrućih dijelova motora, ležajeva, brijega, klipnih prstenova i cilindara. HTHS mjeri viskoznost pri 150 stupnjeva Celzija. Vratiti ćemo se na HTHS za trenutak, ali prvo se vratimo stvarnosti. Sekcija druga. Preporučuju li proizvođači zaista različita ulja u različitim zemljama? 90-ih godina Honda je objavila istraživanje u časopisu SAE o utjecaju ulja 0W20 na potrošnju goriva. Japanski proizvođač automobila zaključio je da je 0W20 bolji jer smanjuje potrošnju. Ali od 2010. godine Honda preporučuje 5W30, pa čak i gušća ulja za svoja vozila prodana u Europi, Australiji, Africi i na Bliskom istoku. Toyota i Nissan brzo su im krenuli stopama. Sada praktički svaka automobilska marka koja djeluje globalno radi isto. Na primjer, Mazda 6 preporučuje 0W20 u SAD-u, ali 5W30 za ostatak svijeta, uključujući Hrvatsku. Nissan Micra u mediteranskim zemljama koristi čak 20W50. Isti motor, isti parametri. Toyota je također počela preporučivati 0W16 za neka svoja vozila u državama, poput Camry s četverocilindričnim motorom, Corolla ili RAV4. Međutim u Europi upute dopuštaju ulja do 10W30. Kad bi gusta ulja bila loša, zašto bi ih proizvođači preporučivali? To jasno pokazuje da njihove preporuke za ulje nisu temeljene na performansama motora. Neki argumentiraju da je to pitanje dostupnosti ulja u različitim zemljama, ali to nema smisla. Napokon, ako je ulje loše za motor, neće postati dobro samo zato što je to sve što imam. Ne, pravi razlog je mračniji. I nažalost, to je istina koju su proizvođači skrivali od tebe godinama. Sekcija treća. Pravi razlog zašto se u Hrvatskoj ponekad preporučuju tanja ulja. Preporuke za ulje u mnogim zemljama ne tiču se mehanike, performansi motora niti bilo čega znanstvenog. Radi se o novcu. Njihovom novcu, čak i ako će te to koštati 1000 eura kasnije. Sve je to zahvaljujući EU normama emisija i standardima prosječne potrošnje goriva. Svaki proizvođač mora osigurati da njihova ukupna ekonomičnost goriva za sve prodane automobile u Europskoj uniji ispunjava određeni standard. Ako bilo koja tvrtka ne postigne taj cilj, snositi će prilično visoke novčane kazne. U 2024. godini kazne iznose 100 eura za svaki gram CO2 iznad norme po kilometru. Unatoč njihovim najboljim naporima, proizvođači automobila često ne postižu ciljeve. Između 2015. i 2022. godine ukupna kazna za sve proizvođače u EU iznosila je milijarde eura. Iako je ta politika prisilila proizvođače na veću uštedu goriva, također ih je prisilila da malo saviju pravila. Prema istraživanjima Honda, ulje 0W20 poboljšava ekonomičnost goriva. Tanja ulja smanjuju unutarnje trenje motora. Manje trenje znači manje izgubljene energije, što se izravno pretvara u bolju ekonomičnost goriva. Prelaskom na 0W20, pa čak i 0W16, možeš uštedjeti prosječno 2,4% goriva. Dakle, prisiljavajući sve da usvoje tanja ulja, proizvođači automobila uspjeli su uštedjeti milijune, a potencijalno i milijarde eura. Ali prije nego prijeđemo na to kako korporativna pohlepa može uništavati tvoj motor, pogledajmo kako to pomaže.
Sekcija 4. Kako 0W20 poboljšava ekonomičnost goriva i smanjuje emisije. Pomisli na sve pokretne dijelove unutar motora. Radilica se okreće, klipovi se kreću gore dolje, bregovi se okreću, ventili se otvaraju i zatvaraju. Svi ti dijelovi trebaju ulje kako bi se kretali brže bez kontakta metal na metal. Dok gušće ulje poput 5W30 ili 10W40 pruža deblji zaštitni sloj, dodaje i veći otpor. Pomisli koliko je lakše miješati čaj nego mliječni šejk. S uljem 0W20 postoji manji viskozni otpor. To znači da komponente motora ne moraju raditi tako teško da se kreću kroz ulje, posebno tijekom pokretanja. Ta redukcija parazitskog otpora također znači da ti ne trebaš toliko goriva da pokreneš automobil naprijed. A smanjenjem potrošnje goriva, oslobađaš također manje emisija. To nas vodi natrag na to zašto EU norme uopće postoje. Međutim, neki tvrde da uštede goriva nisu vrijedne dugoročnih troškova. Izradi si račun sam. Prosječna ušteda goriva između 0W20 i 5W30 iznosi 2,4%, odnosno oko 0,3 litre na 100 km. Međutim, to značajno pada kada temperatura okoline dosegne 38 stupnjeva Celzija. Uštede goriva su također veće u novim automobilima. Stari auti vide povećanje od 1,8%, dok Toyota Camry Hybrid postiže poboljšanje od 2,9%. Uštede troškova na autocesti su također bolje, 2,8% u usporedbi s 1,9% u gradu. Ovisno o tome kako voziš, možeš uštedjeti gotovo 1300 kuna godišnje. Ako to nije dovoljan razlog da te uvjeri u daljnje korištenje 0W20, sljedeći možda hoće. Ali prvo, oni koji zaista brinu o svojim motorima znaju jednu stvar. Sekcija 5. Kako novi motori maksimiziraju učinkovitost s 0W20. Glavna prednost ulja 0W20 pojavljuje se u hladnom vremenu. Jedno hladno pokretanje na temperaturi -5 stupnjeva jednako je prijeđenih 100 km. Iako je oštećenje motora neizbježno, postoje načini da se ono minimizira. Budući da ulje 0W20 cirkulira brže nego 5W30 po hladnom vremenu, ulje brzo formira zaštitni sloj na metalnim površinama kako bi spriječilo daljnja oštećenja. Svaki novi motor dizajniran je da maksimizira tu zaštitnu kvalitetu tankih ulja. Moderni motori dizajnirani za 0W20 imaju uže proizvodne tolerancije. Ti mali razmaci omogućuju ulju da cirkulira brže uz održavanje odgovarajućeg tlaka ulja. Nove antifrikcijske prevlake također su smanjile potrebu za gušćim uljima. Prevlake slične dijamantu ili grafitni kompoziti na supnicama klipova i drugim komponentama smanjuju trenje i poboljšavaju podmazivanje. Novi dizajni pumpi za ulje i hidrauličkih sustava također dobro rade s uljima niže viskoznosti bez kompromisa u protoku i tlaku. Dakle, kada pogledaš sve te stvari zajedno, jasno je da se automobili sada proizvode oko tanjih ulja. Međutim, to još uvijek postavlja pitanje, zašto 0W20 nije korišteno univerzalno u cijeloj Europi? To je zato što 0W20 ima mračnu stranu o kojoj proizvođači automobila ne žele da znaš. Sekcija 6. Što nije u redu s 0W20. Ako se sjećaš prve točke u ovom materijalu, već znaš glavni problem s 0W20, a ima veze sa zaštitom od topline. Potpuno sintetičko ulje 0W20 dizajnirano je za rukovanje ekstremnim temperaturama od -40 do 204 stupnja Celzija. Većina automobila u većini klima radi u tim parametrima. Međutim, ako imaš motor s izravnim ubrizgavanjem benzina ili turbopunjačem, tvoj automobil ima skriveni pakao. Govorimo o području između klipnih prstenova i stjenki cilindra. Kada izgorjeli plinovi pregriju ulje, lokalizirane temperature mogu doseći čak 250 stupnjeva Celzija. To znatno premašuje mogućnosti svakog potpuno sintetičkog ulja 0W20. Kasnije u videu objasniti ću zašto naglašavam potpuno sintetičko, a ne konvencionalna ulja. Na tim visokim temperaturama zaštitni sloj od 0W20 počinje se raspadati. Kada ulje počne isparavati, biti će više kontakta metal na metal. To će uzrokovati značajno trošenje motora, što će dovesti do popravaka koji koštaju 1000 eura. U drugim situacijama ulje se kokosira na vrućim površinama klipa, što onda otežava kretanje prstena i smanjuje učinkovitost. Dobiti ćeš puno ogrebotina na klipovima, što može uzrokovati pregrijavanje, povećane vibracije i gubitak snage motora. Tu se 5W30 pokazuje korisnim. Na temperaturama iznad 120 stupnjeva Celzija ulje 5W30 održava 50% veću debljinu filma nego 0W20. Znači li to da su motori bez turbopunjača i bez GDI sigurni? Ne nužno. Sekcija 7.
Uvjeti vožnje koji ograničavaju 0W20. Odabir pravog ulja za tvoj automobil nije samo broj utisnut na čepu za punjenje ulja. Ako pogledaš u svoj priručnik, vidjet ćeš iznimke od pravila. Prva od njih je vožnja u visokim temperaturama, pustinskoj klimi ili regijama s vrućim ljetima. U južnoj Europi, na primjer, zadano ulje je čisto 10W40. To je zato što unutarnja temperatura automobila doseže čak 70 stupnjeva Celzija, a to samo od parkiranja na suncu. Ispod hobe gledaš na blizu 200 stupnjeva u normalnim uvjetima vožnje. Govoreći o tome, ne bi trebao također koristiti 0W20 kada često vučeš, prevoziti teške terete ili se penješ na planine. Ti uvjeti vožnje drastično povećavaju temperature motora i mehanička naprezanja, što uzrokuje da ulje postaje tanje. Taj proces razgrađuje ulje i može uzrokovati trajni gubitak viskoznosti. Zato moraš mijenjati ulje svakih 8000 km, ali do toga ćemo doći kasnije. Također ti treba gušće ulje ako puno voziš agresivno. Ako si stalno u klubu 4000 okretaja u minuti, aditivi u 0W20 neće moći izdržati toplinu. I napokon, moraš prijeći na ulje gušće viskoznosti kada tvoj automobil dosegne 150.000 km. Kada motori stare, unutarnji zazori se prirodno povećavaju. Zato većina priručnika preporučuje prelazak na 5W30 ili gušće u tom trenutku. Zgodno je također primijetiti da tada sva jamstva istječu. Znači li to da su gušća ulja bila bolja cijelo vrijeme? Neke druge regije sigurno tako misle. Sekcija 8. Zašto europski i azijski automobili imaju različita pravila? Mislio bi da bi ekološki osviješteni Europljani bili agresivniji u pitanju smanjenja goriva nego Amerikanci. Dakle, zašto ne preporučuju 0W20 tako široko? Iako je istina da su Europa i mnoge azijske zemlje posebne u pitanju potrošnje goriva i okoliša, rješavaju problem drugačije. Za početak, automobili izvan Amerike su znatno manji. Gotovo 45% automobila prodanih u Europi su mini ili subkompaktni automobili u usporedbi sa samo 12% u SAD-u. Kao rezultat, izdaci za gorivo su znatno niži. Prosječni vozač u SAD-u troši između 35 i 38 tisuća kuna na gorivo godišnje. U Hrvatskoj taj broj iznosi oko 26 tisuća kuna, ali u Njemačkoj je još manje, oko 23 tisuće kuna. Dakle, prelaskom na manje automobile, druge regije smanjuju troškove goriva čak do 40%. Drugi razlog zašto automobili u Europi i Aziji ne preporučuju niti zahtijevaju 0W20 je taj što cijene dugovječnost nad sitnim dobitima. U zemljama poput Njemačke, na primjer, gdje ima puno brze vožnje autocestama, gušća ulja su bolja. Još jedan razlog je taj što automobili u Europi imaju sezonske preporuke za viskoznost. Zimi bi predložili korištenje 5W30, zatim prelazak na 5W40 u vruće vrijeme. Međutim, vidimo više automobila koji sugeriraju širi raspon ili 0W40 ili 5W40 za cjelogodišnju upotrebu. Prije nego odlučiš prijeći na gušća ili tanja ulja, postoji još jedan broj koji moraš razmotriti. Sekcija 9. Viskoznost pri visokoj temperaturi i visokom smicanju. Oko 65% vozača nesvjesno koristi pogrešno ulje. Međutim, ta se statistika odnosi samo na brojeve viskoznosti SAE na boci. Ono što ta statistika ignorira i što većina vozača čak ne zna je HTHS. HTHS mjeri viskoznost motornog maziva pri 150 stupnjeva Celzija. Taj test razvili su proizvođači ulja i analizira kako ulje radi oko ležajeva, brijega, klipnih prstenova i cilindara. Proizvođači ulja žele znati koliko tanko može biti ulje, a da još uvijek podmazuje motor i smanjuje potrošnju goriva. HTHS se mjeri u centipuazima. Ulje klase 20 ima HTHS oko 2,6 centipuaza. Klasa 30 je 2,9, a klasa 40 je 3,5. Tu postaje zanimljivo. Neki automobili mogu preporučivati 0W20, ali također sadržavati visoki HTHS oko 2,8. Međutim, većina automobila čak ne navodi HTHS, tako da ćeš pronaći samo ono što ti treba kada izvršiš test analize korištenog ulja. Imao sam klijenta koji je došao, a njegov priručnik je preporučivao 0W20, ali također dopuštao 5W20 i 5W30. Međutim, njegova analiza je vratila govoreći da mu treba HTHS 3,3. Dakle, prešao je na 5W30 i njegov motor je radio glatko. Naravno, ekonomičnost goriva je pala marginalno,
ali vidio je niže razine metala, što znači da mu neće trebati novi motor uskoro. Evo još jednog obrata. Ista viskoznost ulja može imati različite HTHS ovisno o proizvođaču. Dakle, ako tvoj automobil zahtijeva specifični HTHS, provjeri taj broj na boci ili na njihovoj web stranici. Sada, ako razmatraš prelazak na gušće ulje, moraš znati je li zakon na tvojoj strani ili ne. Sekcija 10. Viskoznost ulja i jamstvo. Najveći strah za osobe koje se boje mijenjati viskoznost ulja je gubitak jamstva. To je posebno važno ako voziš automobil sklon problemima. Ako slušaš svog dilera, vjerovati ćeš da mijenjanje viskoznosti ulja prekida tvoje jamstvo. Međutim, što se događa kada tvoj priručnik kaže da možeš koristiti gušće ulje ako 0W20 nije dostupno? To bi ti trebalo reći da prebacivanje ulja ne poništava automatski tvoje jamstvo. Prema europskim propisima o potrošačima, proizvođač ne može poništiti tvoje jamstvo za korištenje drugog ulja, osim ako može dokazati da je dio uzrokovao kvar. Dakle, počnimo s očitim. Ako prijeđeš na 5W30 i imaš nepovezani kvar, tvoje jamstvo još uvijek vrijedi jer ulje nije imalo veze s tim što s kvarom motora povezanim s uljem. Ako ulje nije 0W20, ali tvoj priručnik kaže da ga možeš koristiti, tvoje jamstvo još uvijek vrijedi. Što je vjerojatnije da poništi tvoje jamstvo je ako ne mijenjaš ulje tako često koliko je potrebno. Kada mijenjaš ulje, uvijek se uvjeri da čuvaš račune i odgovarajuću evidenciju. Sada kada znaš što zakon kaže, evo moje preporuke. Sekcija 11. Što mehaničari rade, ali ti ne govore. Ako želiš da tvoj automobil preživi do 800.000 km, evo kako mehaničari biraju pravo ulje. Korak prvi, izvrši test analize korištenog ulja. Ako planiraš voziti svoj automobil stotinama tisuća kilometara, ovaj test je obavezan. Košta oko 300 kuna, ali to je dobro utrošen novac. Otkriti će je li ulje koje koristiš dobro ili loše za tvoj motor. Također će identificirati bilo kakvo razrjeđivanje goriva, curenje rashladne tekućine ili prisutnost metala trošenja. Identificirajući sve potencijalne probleme, test će ti također reći koliko često moraš mijenjati ulje. Moje pravilo u radionici je 8000 km s potpuno sintetičkim. Međutim, ovisno o tvom automobilu i navikama vožnje, to može pasti na 5000 km ili porasti na 12000 km. Ako ne želiš trošiti novac na test, možeš prijeći na sljedeće. Korak drugi, prilagodi ulje temperaturi okoline. Korištenje 0W20 zimi je očito. Međutim, ako planiraš malo vučenja ili teške vožnje, možeš odabrati 0W40 ako tvoj priručnik to prihvaća. Ljeti podigni to na 5W30. To će se nositi s vučenjem, turbopunjačima i gradskom vožnjom u svakom vremenu u cijeloj Hrvatskoj. Korak treći, prilagodi ulje prijeđenoj kilometraži. Za nove automobile u razdoblju uvoženja koristi samo preporučeno ulje. Ako tvoj priručnik kaže da bi trebao koristiti 0W20 cijelo vrijeme, čak i ljeti, to je upravo ono što bi trebao raditi. Tvrdnja da ti treba gusto ulje za razdoblje uvoženja je mit i zauvijek će kompromitirati performanse tvog automobila. Uvijek ćeš se boriti s curenjima ulja, sagorijevanjem ulja ili slabim performansama. Jedini put kada moraš pregledati viskoznost ulja je kada tvoj automobil dosegne 120.000 km. Možda će biti potrebno prijeći na ulje za veliku kilometražu ili početi koristiti 5W30 ili gušće. Međutim, ako tvoj motor ne curi, a performanse su još uvijek odlične, ne mijenjaj ništa. To nas vodi do kraja ovog materijala. Dok se različite zemlje možda ne slažu oko ulja, svi se slažu oko potpuno sintetičkog. Međutim, nisu sve sintetike dobre za tvoj automobil. To nas vodi do kraja ovog materijala. Zapamti, pravo ulje to nisu samo brojevi na boci, to je budućnost tvog motora. Proizvođači mogu preporučivati tanja ulja kako bi uštedjeli na kaznama, ali ti možeš donijeti pametniju odluku. Izvrši test UOA, prilagodi viskoznost temperaturi i kilometraži, a tvoj motor će preživjeti 800.000 km. Ako ti je ovaj video otvorio oči, ostavi palac gore i pretplati se na kanal. Ovdje dijelimo istinu koju dileri ne žele da znaš. U sljedećem materijalu otkriti ću najbolja i najgora sintetička ulja na hrvatskom tržištu. Vidimo se!